paketa koje ste dali Podgorici, mi kao i klub koji smo poklonili centru socijalnom, odnosno hraniteljskim porodicama u Podgorici. A ono što ja sad želim da kažem ispred i Rotary kluba Crne Gore, da vas je puno pozdravila, ne samo vas, nego i predsjednika, sadašnjeg predsjednica Radulović, a ja ću njeno ime donirati večeras donaciju od 500 €